Mala čuda prirode, ali i društva, ne događaju se uvijek negdje drugdje u bespućima netaknute prirode. Ponekad se događaju i u našem vlastitom dvorištu. Evo nas u jednom dvorištu u Tvrđavici, pa pogledajte. Glavni junaci ove neobične priče iz Osječke Tvrđavice su mali dječak Dorijan, učenik 3. razreda, i Jarić Mickana. 9-godišnji Dorijan Krištof prije nepune 3 godine se s roditeljima doselio u Tvrđavicu, u susjedstvo obitelji bake Terezije Barišić i Lucije Tadić. Blisko susjedstvo ubrzo je preraslo i u prisno prijateljstvo, posebice jer je Dorijan od samog dolaska u Tvrđavicu iskazao iznimnu privrženost prema životinjama kojih u ovom dvorištu nimalo ne nedostaje. Posebnu bliskost Dorijan je uspostavio s jednim od 6 Jarića kojem je nadjenuo i ime. Kad si se doselio ovdje u Tvrđavicu? Prije 2-3 godine. A jesi prije imao ovako neke kontakte sa životinjama? Pa ne. Dobro, prije na selu jedino. Sad ovdje imaš mogućnost svaki dan se družiti s njima? Da. Jel svaki dan dolaziš ovdje? Pa ne baš. Au. Što baš? Jeste postali pravi prijatelj? Da. Jesi vidio kad tako neko se igra tako kao s tobom, još s nekim drugim? Ne. Znači, vi ste pravi prijatelji. Evo i ona moće nešto reći. Slušate on, dobro te sluša, jel da? Da. Šta mu sve govoriš? Pa ne znam. Jel ga nahraniš nekad? Da. Jesi vidio kad negdje i na televiziji da ovako Jarić se igra s djecom i da ga masira? Ne. Eto, nismo ni mi vidjeli. Čete nastaviti ovo vaše prijateljstvo? Da. Evo, hajde nam ti nešto reci. Omiljena zajednička igra Dorijana i Mickane je da se razigrani Jarić uporno penje na dječakova leđa, pritom ga čak i masirajući. Koliko se dugo vi već družite? 2-3 mjeseca. Kako si ga tako naučio? Ili on tebe naučio? Ne znam. Najbolje se s njim slažeš? Da. Da. Voliš životinje? Koje sve životinje voliš? Pa sve. Kakvi su životinjima tu kod tete Luce? Kokoši, zečeva, jarića, koza, mačaka, pas. A kako je ti ovo masiranje od tvog jarića? Boli. Malo boli. Zato što je narastao možda? Pa da. Dorijanovi roditelji dobro znaju da ako njihov sin nije kod kuće ili u školi, da je tada sigurno u dvorištu svojih susjeda, u kojem osim Jarića, on ima još svojih životinskih prijatelja. Kako je iskrsla ovako velika jedna ljubav malog Jarića i Dorijana i općenito ova veza sa ovako zanimljivim Jarićem? Nije tu samo Jarić u pitanju. Imamo jednu malu kokošku Pipu, imamo malog psa Donu i imamo jednog zeca. Ne znam sad kako ga je on nazvao, ali kažem, to je ljubav od svake životinjice po jedno. Mislim da je ovo vrlo jedna zanimljiva stvar, ovo sad što vidite ovdje u dvorištu, ali ta ljubav već malo duže traje. Tako da, mislim, to se ne može opisati. Čim on dođe ili ako ne dođe, a ona ga čuje u dvorištu, ona mu se javlja i zove ga da dođe na druženje. Već dugo držite koze Jariće, ali je bio ovakav primjer jedan Jarića masera? Još jedan je bio prije toga, Klempo smo ga zvali jer je imao malo jedno uho klempavo, ali kažem, to je bilo prije 1-3 godine i ovo je drugi puta u povijesti koliko držimo koze, a držimo ih 25 godina otprilike. Bako, koliko imate godina? 79. Evo, još uvijek ste u snazi da hranite životinje. Pa, to mi je pomalo draže nego ležati. Koliko dugo se bavite kozama, jarićima između ostalog? Ne znam, vale jedno 20 godina. Ne, više, 25 godina. Koliko sad imate koza, jarića? 4 koze i 6 jarića. Još jedna ima kozita.
Ovo je mali, najzanimljiviji jarić koji se igra s vašim susjedom i masira ga. Jeste ikad imali takav slučaj? Jeste čuli, vidjeli? Smo imali i veliki je bio već. Sa Damirom je se igrao. Pa Damir se isporavi dole do krova, a on skoči mu sa glave, pa mu opet mete panj kraj njega, on skoči na njega i tako sa Damirom je se igrao. Znači imate posebne dresirane jariće? Pa znaš šta, pa to je do onoga ko će i dresirati. Da, ali ja i ne dresiram, ja samo što ranim. Ovi dečki i muški imaju više strpljenja i volje. Ima do vremena. Dorijan, predstavi nam i ovog svog prijatelja. Ovo je Pahuljica. Zekan, koliko je on star? Oko godinu dana. Nije godinu. Ovako, on je star jedno 3 mjeseca. 3 mjeseca, dobro. Malo se boji možda kamere. Pa možda. Ne boji se on ničega. Zekan, je li ovo prvi zec isto tvoj prijatelj u životu? Nije. Imao je još. Što zeca sve učiš, je li on zna što raditi? On ne sam se mozi. Nije teško pogoditi kako je Dorijanova najveća želja da kada naraste postane veterinar.